Također je duh romana, ali što je još bitnije, napravljeno je novo umjetničko djelo kojem je roman samo odskočna daska. Tako da velik dan, važan dan danas, zato što smo u Rijeku donijeli jednu priču koja nam je svima jako bitna i mislim da je to publika ovdje itekako dobro osjetila. Rijeka je jedan od mojih gradova, ja sam ovdje predavao 9 godina na Filozofskom fakultetu u Rijeci na odsjeku za kroatistiku, tako da danas sam vidio puno poznatih lica, između ostalog i mojih bivših kolega i studenata i studentica i sve ih lijepo pozdravljam, a sve ostale pozivam da dođu u HNK Ivana Plemenitog Zajca.